Dobro djelo u islamu podrazumijeva djelo koje ispuni dva uslova. Prvo, da je urađeno iskreno radi Allaha dželešanu. To je prvo. Drugo, da je urađeno ispravno. Ako nije urađeno iskreno radi Allaha dželešanu, nego čisto zbog bilo kojeg drugog razloga, da li zbog nekog širenja nekakve ideologije, da li zbog toga jednostavno što se čovjek osjeća lijepo kad to radi. Neki ljudi rade iz tog osjećaja. To nije dobro djelo. To je prvo. Drugo, mora biti urađeno ispravno, onako kako je propisano u vjeri. Dobro. Kako da mi zanijetimo da naše dobro djelo bude iskreno? To je veliko pitanje. Nijet mora sadržavati 3 komponente da bi bio validan. Prvo, mora sadržavati zbog koga radimo. Odgovor zbog koga. Kome? Odgovor je kod nas Allahu dželešanu. I tu dolazi pitanje širka i ihlas, iskrenost i neiskrenost, pretvaranje, da bi ljudi čuli da ovo da ono. U toj ravni. Drugo, moramo imati odgovor na pitanje šta radimo. Ako klanjamo podne, da zanijetimo podne. Ako klanjamo neku na filu, zanijetimo na filu. I tu nema širka, tu nema neiskrenosti, nego jednostavno moramo znati šta radimo. Odgovor na pitanje šta. I treće pitanje, šta hoćemo od Allaha sa tim djelom. I to je more bez granica. Kur'an i sunnet uvijek vjernika vežu za ahiret, da se traži džennet, da se traži oprost. Dok dosta muslimana i ono dobrih dijela što radi zbog dunjalučke koristi. Da mu Allah da zdravlje, da mu Allah da nafaku. To nije nijet koji je dobar. Mi kad radimo dobro djelo, zdravlje, povećanje nafake, to je posljedica koja dolazi svakako. Ali naš nijet treba da bude vezan za ahiret, za oprost, za Allahovu milost. To su 3 elementa zdravog nijeta. Kome radimo? Allahu dželešanu. Šta radimo? Da znamo tačno ako postimo da li ramazanski post ili na fila. Ili nadoknada, ili iskup za nešto. I šta hoćemo od Allaha s tim djelom. Što se tiče ispravnosti, djelo da bi bilo ispravno, mora biti urađeno u skladu sa vjerskim propisima. Ne može se, recimo, za kurban zaklat konj. Jer je propisano vjerom da to bude stoka, ili krava, ili ovca, ili koza, ili deva gdje ima deva. Ne može se, recimo, na hadž ići u vrijeme kad nije doba hadža i da se obavi hadž. Ili da se ode na neko drugo mjesto da se obavi hadž. Meka je mjesto za hadž i ima svoje vrijeme kad se ide. Ni drugo mjesto, ni drugo vrijeme ne mogu pomoći. Prema tome, to su sve uslovi da bi naše djelo bilo ispravno. Ponovit ću ih još jedan put. Iskrenost, znači da znamo za koga radimo, šta radimo i šta s time želimo od Allaha dželešanu. I ispravnost, da uradimo onako kako je vjerom propisano djelo. I prije svakog djela dužnost je svakom muslimanu da nauči kako se to djelo radi. Inače, neće mu biti primljeno i prihvaćeno.